Pozdrav svima, dobrodošli u ženski svijet, ja sam Ana, a sada ću vam odgovoriti na vaše pitanje kako možete napraviti prirodni deterđent ili prašak za pranje osjetljivog rublja. Sve ove sastojke koje ću vam govoriti možete kupiti u bilo kojoj ljekarni, mjerice koje ću vam sada dati bit će vam dovoljne za oko kile praška. Znači uzmite si jednu veliku posudu i u tu posudu stavite 25 grama soli za čišćenje, 600 grama mljevenog prirodnog sapuna, 100 grama boraksa, 200 grama sode za pranje i 75 grama sode bikarbone. Sve te sastojke jako dobro izmiješajte, dodajte im 5 do 10 kapi eteričnog ulja prema vašem izboru. Sve ponovo dobro promiješajte pa spremite u plastičnu posudu sa poklopcem. Obavezno neka vam uvijek bude dobro poklopljeni deterđent kako ne bi ishlapio miris. Ovaj prašak znači je za osjetljivo rublje, možete prati bilo koje drugo rublje sa time. Vaša koža biti će vam zahvalna jer nema u njemu nikakvih štetnih kemikalija, potpuno je prirodno, vrlo je jednostavno za napraviti, a vidjet ćete da će vas na kraju to ispasti i puno jeftinije. Eto, drage moje, nadam se da sam vam malo olakšala, gledajte me i drugi puta, pozdrav!